Treći put u Hrvatskoj je održano međunarodno natjecanje u kettlebell liftingu. Organizator natjecanja u Pisarovi je bio gerijatrija tim iz Zagreba. Supružnici Ivana i Nenad Gorički, bivša košarkašica i bivši boksač, klub su osnovali 2009. godine. Mi smo prvi natjecateljski kettlebell klub u Hrvatskoj, postojimo već 4 godine. Prvo natjecanje koje se održavalo ovdje prije 3 godine, bilo je 30 natjecatelja, većinom iz Hrvatske i Slovenije, budući da nam je trener ovoga Slovenac. A evo sad ovaj treći put zaredom da se održava ovdje, sad je već 73 natjecatelja, 10 zemalja, tako da sport dobiva na popularnosti na ovom dijelu Europe. Kettlebell lifting ili grivoj sport, osim što pomaže sportašima, koristan je u fizičkoj pripremi vojnih postrojbi, policije, vatrogasaca i sportaša rekreativaca. No što je to zapravo girija? Nije ništa drugo nego toliko sva kugla sa ručkom. Različitih nije oblika, već različitih kilaža. U ovom natjecanju imamo dvije discipline, jedna se zove long cycle, druga je biatlon, od toga radimo samo jednu disciplinu koja se zove snatch. Razlika između muškaraca i žena kategorija je što žene rade s jednom girijom, muškarci s dvije. Znači kilaža, žene rade recimo 20 kila 5 minuta, najveći broj ponavljanja koji mogu napraviti sa jednom rukom i drugih 5 minuta sa desnom rukom. Način bodovanja je takav što se natjecatelji važu prije natjecanja, svrstavaju se u 5 kategorija težinskih i još k tome se svrstavaju u kategoriju zgire koje rade. I pobjednik je onaj koji napravi najveći broj ponavljanja u tih 10 minuta. Sudac broji ispred svako ispravno ponavljanje, znači nekakvi tehnički uvjeti se moraju zadovoljavati, da je girija kontrolirana iznad glave, da imamo dva polučušnja dok izbacujemo giriju, što je u disciplini long cycle bitno, a kod snatcha ili izbačaja bitno je da kugla čitavim pokretom je u nekakvom fluidnom pokretu. Znači ne smijete ispustiti na pod, imate pravo mijenjati ruku samo jednom u tih 10 minuta. Kad su pokrenuli klub, imali su 4-5 natjecatelja, sada imaju 30 aktivnih članova. Gdje se natječu i u čemu je draž girija? U početku smo dosta često putovali van. Prvo natjecanje nam je bilo u Sloveniji. Te iste godine smo putovali u Chicago na svjetsko prvenstvo. Ove godine smo isto tako putovali u Chicago na stroje. Imamo, možemo se pohvaliti sa svjetskim zlatom i 2 srebra. Tako da, evo u zadnje vrijeme Girivoj klub iz Bjelovara organizira jedno natjecanje na ljeto. Mi smo tu koje organiziramo u drugom mjesecu. Nadamo se da će se još ovih 6 klubova neko pridružiti na taj kalendarski dio da se odmože kroz godinu oni koji se ne mogu priuštiti putovanje, budući da nemamo savez, sve financiramo sami, tako i da ova putovanja na svjetsko prvenstvo, ono, make su nam sponzor, dižemo kredite da bi otputovali na neko veće natjecanje. Ovo je dizački sport, a nije klasični. Razlika je u tome što kod klasičnih dizačkih sporta opterećenja dižete jedan put, znači maksimalno opterećenje jedno. Ovdje je draži tome što natjecatelji nabijaju, uvijek je nekakva podrška i od suparnika i ta nekakva pristnost mi se najviše sviđa. I to je to. U Pisarovini su nastupili i svi hrvatski klubovi, a natjecali su se žene i muškarci od 15 do 62 godine. Da je ovaj sport jednako popularan i kod žena i kod muškaraca, moglo se vidjeti i na ovom natjecanju. Iako ima svega 50 kg, 23-godišnja Ljubljančanka, bez problema je dizala giriju od 24 kg i to 104 puta u 10 minuta. Sa girijom bavim se tu negdje 5 godina, a jako mi je ono super sport. Ne treniram svaki dan, bavim se i s drugim rečima, studiram i radim, tako da tu negdje 4 puta na sedmicu. I koliko to traje, sat, dva ili više? Treningi nisu tako dugi, recimo jedan sat, a ostalo su ono grupni treningi koji nisu za natjecanje. Pa prvo natjecanje je bilo i tu, mislim blizu tu u Zagrebu, tamo sam radila sa 12 kilo i tako počeli smo u Italiji, na Njemačkoj, pa u Sloveniji. U Njemačkoj prošle godine bili smo na svjetskom prvenstvu, tamo sam pobijedila, to je recimo moj onaj najveći uspjeh. Sa samo 15 godina bio uvjerljivo najmlađi natjecatelj. U 10 minuta 67 puta je podignuo dvije girije, svaku tešku 12 kg. Ljubav prema dizanju girija naslijedio je od obitelji. Bavim se ovim sportom već 2 godine. Nikad ne bi to ni počeo da mi to ujo deda i skoro cijela rodbina se s tim ne bavi. Pa bavio sam se prije košarkom i onda sam prešao na to. To je izuzetno velika razlika, košarka, ekipni sport, trčanje, a ovo je nešto sasvim deseto. Da, ovo je više, mora se psihički pripremiti fizički.
U klubu nema vršnjaka, je li mu zbog toga teže? Pa sve su u biti odrasli muškarci, a imamo treninge dva put tjedno. Rekao si da ti ovo nije prvo natjecanje, gdje si još sve bio i kako si tamo prolazio na drugim mjestima? A prošle godine sam bio u Bjelovaru i prošle godine u Pisarovini ovdje i radio sam s 2 od 8 i napravio sam 100 ponavljanja. Zbog čega bi kettlebell preporučio svojim vršnjacima? Zato što postanu izdržljivi i snažni. Gire su od uvijek bile odlične u kondicijskim pripremama mnogih sportaša koji žele povećati izdržljivost, snagu i eksplozivnost. Omiljeni je rekvizit natjecatelja u borilačkim sportovima. Pa imamo sportaša iz judo kluba, imamo nekakvih nogometaša, tako da je recimo kettlebell ne samo i sportski dio, već i ovaj fitness dio dobar nekakvu baznu pripremu za sportaše. Jer možete poboljšati, znači, ne samo kondiciju, već snagu i fleksibilnost i koordinaciju i taj mentalni sklop. Treće međunarodno natjecanje uspješno je odrađeno. S entuzijazmom, ljubavlju i svakodnevnim napornim radom sad se okreću novim izazovima.